Od utorka 20. do subote 31. kolovoza privremeno će biti zatvoren promet na zagrebačkim ulicama. Ulica Velimira Škorpika, istočni kolnik na dijelu od ulice Kreše Golika do Samoborske ceste, bit će zatvorena zbog radova na uređenju kolnika. Za vrijeme radova promet će se odvijati po zapadnom kolniku dvosmjerno, odnosno po jednoj prometnoj traci za svaki smjer. Prometovanje raskrižjem ulica Velimira Škorpika, Kreše, Golika i Kovinska bit će omogućeno isključivo u smjeru sjever-jug. Što se tiče komunikacije na ovom predjelu sa istoka na zapad, ona je omogućena, znači možete samo po ulici Velimira Škorpika putovati u smjeru sjever-jug kako bi se olakšalo samo prometovanje. Kako vidimo, za sad još gužve nisu velike, na svu sreću većina izbjegava ovaj dio, a može se proći i obilazno preko Samoborske pa priobalnom ulicom ako neko treba otići na zagrebačku obilaznicu. Građane se moli da obrate pozornost na privremeno postavljenu signalizaciju te da imaju strpljenja i razumijevanja zbog mogućih poteškoća u prometu.